Priredbe, kulturno-umjetnički programi i djeca u školskim klupama ono su što je obilježilo 5. septembar. Međutim, jedno odjeljenje osnovne škole Olga Golović danas nije prisustvovalo nastavi. Roditelji odjeljenja 2-4 protestovali su ispred škole zbog, kako kažu, smjene učiteljice. Mi smo se okupili kao roditelji tih učenika jer nismo za to da se njima mijenja učiteljica. Njihova učiteljica, gospođa Ivana Roganović-Ivljanin, bila je raspoređena na radno mjesto učiteljice kao profesorica razredne nastave u odjeljenju 2-4. Ona nije bila zapošljena po ugovoru na neodređeno vrijeme, nego joj je ugovor istekao 31. avgusta. Nama prvo nije sugerisano prilikom upisa djece u školu da postoji uopšte ta mogućnost da nam se učiteljica posle godinu dana promijeni. Kako ističe Mijušković, odluka o promjeni učiteljice nije dobra ni sa pedagoškog ni sa psihološkog aspekta, budući da se radi o djeci uzrasta od 6 do 7 godina, koja se još uvijek navikavaju na školu i obaveze koje sa sobom donosi, te da bi ponovni proces adaptacije po njih bio štetan. Želimo da vidimo koji su modaliteti, koje su mogućnosti da se njoj produži ugovor. Znači, desilo se to da je njoj ugovor istekao. Učiteljica Milena Andrijašević, koja je u Bukovici zapošljena, ostala je bez fonda časova. Da bi to nadomjestili, nju su prebacili ovdje i njoj je dodijeljeno odjeljenje 2-4. Sa druge strane, direktorica osnovne škole Olga Golović Ivana Krsmanović kaže da su mogućnosti školske uprave po ovom pitanju ograničene, kao i da je sve urađeno u skladu sa zakonskim regulativama. Mi smo u obavezi, ne mi samo kao ova škola, nego i sve škole, da na kraju školske godine prijave slobodne časove i sva slobodna radna mjesta, što smo mi u skladu sa tim zakonom i uradili. Naravno, na podjeli časova, na sastanku sa predstavnicima sindikata, prosvjete ministarstva, mi smo dobili na upražnjeno mjesto učiteljice, znači učiteljice koja je istekao ugovor, tehnološki višak. Krsmanović podsjeća i da je zakonska obaveza da djeca dolaze u osnovnu školu. To je obaveza roditelja da ih šalje u školu, da se upoznaju sa novom učiteljicom. Mislim da isto kao što su bili možda skeptični prošle godine kad je došla nova učiteljica i sada se evo vidite koju imamo situaciju, mislim da će se to sve dovesti na onako na jedan pravi način se riješiti. Roditelji su poručili da će pisati resornom ministarstvu i direktoratu za predškolsko, osnovno i inkluzivno obrazovanje, kao i da djecu neće slati u školu dok se ovaj problem ne riješi.